Poštovani gledatelji, dobro večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Afrička svinjska kuga u Slavoniji posustaje. Hoće li se uskoro odobriti tradicijske svinjokolje u pogođenim županijama? Zašto oporba u Saboru upravo sada traži smjenu ministrice poljoprivrede? Kada će biti organiziran prosvjed stožera za obranu hrvatskog sela? Kako iskorijeniti afričku svinjsku kugu u Hrvatskoj? I je li upravo započela nova epidemija ptičje gripe koja je otkrivena na farmi Purana u Brodsko-posavskoj županiji? To analiziramo večeras u Otvoreno. A gosti Otvorenog su Mladen Pavić, državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Dobro večer. Dobro večer. S nama je profesorica Lorena Jemerčić, voditeljica Nacionalnog laboratorija za dijagnostiku afričke svinjske kuge u sklopu Hrvatskog veterinarskog instituta. Dobrodošli. Dobro večer. I Marijan Pavliček, predsjednik Hrvatskih suverenista. Dobro večer. Dobro večer. A u Vukovaru nas čeka Tomislav Pokrovac, stožer za obranu hrvatskog sela. Dobro večer, gospodine Pokrovac. Dobro večer, lijep pozdrav. Krenimo redom, gospodine Paviću, ptičja gripa se pojavila na farmi Purana u općini Orijovac. Što sad slijedi? Ponovo nove eutanazije. Pa evo, tokom dana, dakle, jučer su uzeti uzorci od uginuća protekla dva dana. Jučer je bilo jedno značajnije uginuće, što je dalo odmah sumnju na mogućnost da se radi o ptičoj gripi, dakle, influenci peradi. Danas je došao nalaz koji je potvrdio da je riječ o influenci, a sutra ćemo imati genotipizaciju virusa, dakle, znaćemo točno o kojem soju se radi, pa ćemo sukladno i tomu poduzimati mjere. Riječ je o 19.350 purana u, čini mi se, 8 objekata. Jedan objekat je pozitivan. Dakle, pod monitoringom će biti idućih dana vezano za ostale mogućnosti koje se mogu dogoditi. Dakle, bit će naređeno eutanazija tih životinja. 20.000 purana idu u eutanaziju? 19.325. Isto tako, proizvodi, ako su s te farme otišli na klanje u protekla 21 dan, obzirom na da je inkubacija virusa 21 dan, će također biti povučeni. I sutra ćemo vidjeti što će se još epidemiološkim istraživanjem pokazati. Ali to je ovo doba, naprosto je, prije dvije godine smo imali praktički u nekoliko dana razmaka. Prije dvije godine u Koprivničko-Križevačkoj, 23. studenog se također u jednom uzgoju zatvoreno. Znači, kad krenu u stvari migracije ptica, i koji su glavni inkubatori? Povezano je, dakle, rezervoar ove bolesti je divlje patke, uglavnom divlje patke, koje su nastanjene oko stajačica, oko vodenih površina. I vidjet ćemo što će se dogoditi, ali uglavnom riječ je o bolesti koja je danas potvrđena i svim onim mjerama koje su, evo, nažalost, već viđene u ovakvim slučajima. Baš su se zaredali biblijske pošasti. Lani smo imali antraks, dakle epidemiju bedrenice u Lonjskom polju. Afrička svinjska kuga kao u stvari najteža situacija sa epidemijom i evo sada i ptičja gripa. Profesorice Jemeršić, afrička svinjska kuga nije zoonoza, dakle ljudi ne oboljevaju. Zašto ona je tako opasna? Zašto je tako pogubna za svinje? Pogubna je zato što je poguban virus. Dakle, uzročnik afričke svinjske kuge je virus koji je izuzetno otporan u vanjskoj sredini, izuzetno se lako širi, bilo izravnim kontaktom svinje sa svinjom, bilo neizravnim kontaktima, ne postoji liječenje, ne postoji cjepivo, a bolest je smrtonosna. Dakle, nema cjepiva, ali znamo, u Vijetnamu su nešto eksperimentirali, napravili su neko cjepivo, to se moglo čitati u medijima, jel ga ima, jel ga nema, jel ono uopće učinkovito? To je cjepivo koje je zapravo napravio SAD, dakle Sjedinjene Američke Države, u kombinaciji sa Vijetnamom i on je u posljednjoj fazi istraživanja i postoje podaci da će Vijetnam pokušati registrirati u svojoj državi, dakle, to cjepivo. Međutim, evo, za sada Europa nema prave nalaze i sve podatke koje bi moglo omogućiti da i kod nas se pokrene ta registracija. Ono što želim reći, znanstvenici iz Europe također razvio jedno jako dobro cjepivo, atenuirano, slično, dakle, onome što se nalazi i u Vijetnamu. I ja se nadam da će zapravo to cjepivo biti dostupno nama već barem kroz godinu, dvije. Dobro. Prvi simptomi koji su, koji se javljaju kod svinja, znam da su mnogi veterinari kad bi došli na teren, kad nisu imali informaciju o tome da je u pitanju afrička svinjska kuga, pomislili prvo na vrbanac zbog crvenjela kože.
Pa jedan od simptoma, dakle, afričke svinjske kuge je svakako krvarenje po svim sluznicama i koži. Međutim, prije toga javlja se visoka temperatura, životinje se povlače u hladnije dijelove nastambe, jedna na drugu najčešće nalježu i ne jedu, ne piju, dakle, ima opći infekciozni sindrom, što mi kažemo, dakle, sve one simptome kao kod gripe. Međutim, onda se počinju javljati krvarenja i ubrzo nakon toga uginuće životinje. Izuzetno otporan virus, kažete. Koliko može, recimo, u sasušenoj krvi na asfaltu preživjeti? Pa, postoje različiti podaci ovisno o temperaturi, o vanjskom okolišu, kao i o soju samoga virusa. U pravilu može preživjeti od 7 dana do čak 15 tjedana. 15 tjedana? 15 tjedana. Znamo da kad se pojavila afrička svinjska kuga, da se u Slavoniji nije mogao naći zamrzivač u shopping centru, jer su svi pokupovali, krenulo je masovno klanje i zamrzavanje mesa. U zamrznutom mesu koliko može opstati? Godinama. Dakle, ono što se zna, što je pokusno dokazano, je da može preživjeti i biti aktivan 1000 dana. Međutim, tada su zapravo prekinuta ta istraživanja, a mi ono što smatramo je da može godinama biti infektivan. Dakle, ako takvo meso se otopi i dođe u doticaj sa zdravim svinjama, sigurno će ponovno uzrokovati bolest. Čovjeku neće biti ništa, ništa, ali mnogi ljudi ne znaju da u škrinjama imaju možda tempiranu bombu. Istina. Gospodine Pavliček, upravo traje rasprava u Saboru. Tražite smjenu ministrice poljoprivrede. Zašto? Zato što smatramo da jednostavno resorna ministrica nije bila dorasla zadatku u borbi protiv afričke svinjske kuge, posebice u prvim danima kada se pojavila ova bolest u Republici Hrvatskoj, gdje je od same sumnje 23. lipnja u Posavskim Podgajcima pa do prve naredbe prošlo 7 dana. Znači, u tih 7 dana slobodno se moglo cirkulirati i tržiti sa svinjskim mesom, sa živim svinjama, i mislim da se izgubilo 7 dragocjenih dana gdje je ministarstvo odmah prilikom utvrđivanja same sumnje veterinara na terenu iz veterinarske stanice Županja trebalo adekvatno reagirati i donijeti preventivno prvu naredbu, odnosno zatvoriti Posavske Podgajce i odmah krenuti u, čim se potvrdi 3 dana kasnije, što je potvrđeno da se radi o afričkoj svinjskoj kugi, u eutanaziju svih svinja u krugu od 3 km, odnosno u proglašenje zone nadzora u krugu od 10 km, što je uobičajeno. Nažalost, 7 dana se čekalo, zbog čega, evo, meni to ni dan danas nije jasno, nismo dobili danas ni odgovor u Hrvatskom saboru na to. I naravno da je ta bolest uzela maha i proširila se diljem Vukovarsko-srijemske županije, a posljedice su, nažalost, katastrofalne po hrvatsko selo, da je do sada, evo, 34.000 svinja je eutanazirano, znači i u potpunosti uništeno tradicijsko svinjogojstvo u Republici Hrvatskoj. Zašto se čekalo 7 dana, gospodine Paviću? Dakle, istog dana kad je postavljena sumnja, to dvorište je bilo blokirano i zatvoreno. Dakle, nikakav promet mesa nije mogao doći. Mislim, ovo slušamo već danima. Dakle, besmislice samozvanih stručnjaka ovom. Dakle, istoga dana kad je postavljena sumnja, tamo su poduzete sve mjere u cilju sprečavanja širenja bolesti. Nažalost, način na koji su se držale tamo svinje, svi smo imali priliku to vidjeti, pa i kod drugog objekta ista je situacija bila. Dakle, i svi kasniji slučajevi istoga dana, dakle, donošenjem naredbe 5 ili 7 dana, potpuno je nebitno. Sve mjere su inspektori istog trenutka poduzeli kad se pojavila sumnja, kako na prvom, drugom ili bilo kojem dvorištu, čak ni nevezano za naredbu. Naredba je samo kasnije propisala određene mjere, određene, dakle, obzirom na gustoću posjednika koji su držali svinje u neadekvatnim objektima i ne provodeći biosigurnosne mjere. Mi smo istog tog vikenda podijelili i dezinfekcijske barijere u ove 3 općine gdje se bolest pojavila, dezinfekcijska sredstva, ali ne samo to. O ovoj bolesti smo počeli naredbe donositi od 2019. godine. Dakle, specijalnu za afričku svinjsku kugu. A kad su u pitanju biosigurnosne mjere, oni su na snazi od 2009. Dakle, od vremena kad smo imali klasičnu svinjsku kugu. Dakle, o nikakvom propustu nije riječ i o nikakvim promašajima niti zakašnjelim reakcijama. Reakcije su i godinama pripremajući se za pojavu te bolesti, pripremajući svinjogojce, pripremajući veterinare, veterinarsku struku, apsolutno. Ne bilo okolim zemljama, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Mađarskoj, Rumunjskoj? Dakle, u Srbiji se bolest pojavila 14. kolovoza 2019. Dakle,
4 godine prije nego kod nas. Mi nemamo, obzirom da i Bosna i Srbija nisu niti u Evropskoj uniji, nisu obvezni podnositi i izvještavati o pojavama tih bolesti. Mi još uvijek tamo ne znamo kakva je niti situacija, osim ono temeljem nekakvih medijskih objava za Bosnu i Srbiju. Što se tiče ostalih zemalja, apsolutno imamo sve podatke, imamo i njihova iskustva, imamo njihove pojavnosti bolesti. I, dakle, ništa nije nepoznato, ništa nije strano. Idemo do Vukovara, tamo nas čeka dakle, Tomislav Pokrovac iz Stožara za obranu Hrvatskog sela. Gospodine Pokrovac, večeras ste imali sastanak. Kad je prosvjed? Što radite? Što planirate? Pa gledajte ovako, znači večeras smo imali sastanak, sve smo točno izdefinirali, znači sa prosvjedima krećemo od 22. Evo, ja bih samo malo opomenuo gospodina Pavića, ovo da njemu 5 dana, 7 dana nije bitno i na onu njegovu izjavu koju je rekao svako zlo za neko dobro. Šta je to zlo, a šta je to dobro? Znači, zlo je kuga, a dobro je to što su nam pobili Slavoniju, što su nam ubili preko 40-50 tisuća svinja i to većinom zdravih svinja. Dakle, što vi konkretno tražite? Znam da ste bili na sastanku u Ministarstvu poljoprivrede, ali vrlo kratko je trajao. Što se tamo dogodilo? Pa gledajte ovako, znači, ministrica je imala... imala je znači šansu da dođe u Retkovce na sastanak koji je bio 10. a svrsishodno nije se pojavila na tome sastanku iz razloga zato što je jednostavno, gledajte, ona je bila 20 km od Slavonije, bila je u Vrpolju. I sad pogledajte koliko je njoj stalo da ona dođe u Slavoniju, koliko je stalo do sela, koliko je stalo do seljaka i koliko je stalo do ove afričke svinjske kuge. Mislim da njoj osobno nije stalo ni do Hrvatske države na ovakav način, jer jednostavno ovo njezino bahato ponašanje, prozivanje i tako dalje, mislim da se to sve vidi na način na koji se to radi. Gledajte, znači, ministrica je imala već unazad 3 tjedna, imala je znači sve ono što smo mi napisali, znači jednostavno domaću zadaću koju je trebala pregledati i vidjeti što od toga se može napraviti. Nažalost, i ovaj gospodin koji sjedi tu kod vas je isto bio na sastanku u Retkovcima, također je dobio domaću zadaću i jednostavno se nije niti se pojavio na sastanku, niti nam je bilo kakav odgovor dao na ono što smo zahtijevali od njega. Osobno da sam znao dobro da će se tako... Vi ste dali ministrici domaću zadaću i šta je trebalo napisati? Šta je piše u toj domaću? Gledajte ovako, znači mi smo dali ovako prijedlog rješavanja afričke svinjske kuge i svih ovih problema da bi jednostavno hrvatsko selo počelo dalje živjeti punim plućima. A radi se o tome gdje smo tražili, znači najkraće, u najkraćem stavu, to je da se prestane sa eutanazijom zdravih svinja, da se dopusti promet istih, da dopusti se klanje u vlastitim dvorištima uz nadzor veterinara i naravno ukidanje svakog oblika kategorizacije, jer ta kategorizacija koja je jednostavno navedena na ovaj način od 0,1 do 4, 0,1, 2 i do 4 kategorije jednako je van svake pameti. Gledajte, vi kada dođete i radite takvu kategorizaciju, vi doslovno ste etiketirali pojedine ljude i doslovno rekli vi ćete smit držati svinje, a vi nećete smit držati svinje. Pogledajte, od 0 do 2, znači 0,1 i 2 kategorije, to je preko 80% obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Pa što se želi sa time? Znači, želi se općenito maknuti mali čovjek iz ove scene, znači držanja svinja i jednostavno zatrti je ova naša slavonska tradicija, koja nije samo tradicija, ona je jednostavno i jednostavno egzistencija naših ljudi. Jer ljudi žive od toga. Zamislite sada evo ovih proteklih, rećemo par mjeseci što je prošlo. Ljudima su odveli svinje, nisu im platili, ne znam ja, do 2-3 mjeseca i gledajte, ja bih pitao i gospodina Pavića, gospodina Plenkovića, ministricu, kako bi oni, rečimo, živjeli da nema dohodak ta 2-3 mjeseca. Ajmo čuti odgovor. Gospodine Paviću, stvarno niste platili svinje? Do sada je plaćeno 6.300.000 eura za 1112 gospodarstava. Bolest imamo evidentirano kod 1113 gospodarstava. Dakle, i imamo još nešto za platiti, onaj dio koji počeo je ta isplata, onaj dio koji je gdje je eutanazija obavljena jer se svinje ne drže u nastambama, u objektima visoke biosigurnosti. Dakle, sve ovo što smo čuli je potpuno suprotno
i što je profesorica rekla u odnosu na suzbijanje bolesti, dakle gdje sve evropske zemlje isto rade, gdje nemate lijeka, nemate cjepiva, jedini način je ukloniti životinje iz objekata. Što se radi, sanitarni koridor? Ukloniti, pa vi imate, evo, ja ću vam reći, imate 261 gospodarstvo kategorije 4. To je ona kategorija koja ima objekt pa ima ispust koji je ograđen. U nijednom od tih objekata se nije pojavila svinjska kuga. Dakle, gusta mreža, nepoštivanje mjera, neprovođenje mjera dovodi do ovog čega dovodi. Dakle, maknuti životinje iz objekata koji ne udovoljavaju biosigurnosnim mjerama je jedini mogući način ili objekte prilagoditi da je na njima moguće provoditi biosigurnosne mjere. Dalje nema. Dakle, sve ovo što smo čuli, mislim, potpuno je mimo svih kriterija. Moram ovdje jednostavno reagirati radi šire javnosti. Znači, čim su poljoprivrednici zaprijetili sa prosvjedima, odmah se krenulo u masovno isplaćivanje, znači obeštećenje onih kojima se eutanazirane svinje. Do prije mjesec dana svega 50% je poljoprivrednika dobilo isplatu. Znači, neki su čekali više od 2 mjeseca. I to su činjenice, gospodine Pavić. To nema veze s prosvjedom. To apsolutno ima veze sa prosvjedima, jer ste se uplašili pa ste odmah počeli reagirati. Jako. Također moram reći, koliko ste vi spremno dočekali samu afričku svinjsku kugu, najbolje pokazuje ovaj podatak. Sami ste rekli da je 2019. se ona pojavila u Republici Srbiji, u susjednoj državi. Od 2018. vi educirate sve one dionike potencijalne u borbi protiv afričke svinjske kuge i čak na stranicama ministarstva kaže da je do sada educiran 1500 svinjogojaca, lovaca, veterinarskih inspektora i slično. S obzirom da imamo samo 29.000 svinjogojaca u Republici Hrvatskoj, bez lovaca, inspektora i tako dalje, znači vi niste bili u stanju u zadnjih 5 godina educirati niti 5% potencijalnih dionika u borbi protiv afričke svinjske kuge. Nespremni ste dočekali, nažalost, ovu bolest, a da ne pričamo o toj vašoj kategorizaciji, upravo što kažete, 4. kategorija svinje na otvorenom, nema niti jedne zaraze, hvala Bogu. 3. kategorija, što morate imati? Komarnike, svinje su u zatvorenom. Pa kako sad ta jedna muha u 4. kategoriji ne prenosi bolest, a ili bilo koji glodavac, a u 3. prenosi bolest. Znači, to je toliko apsurda napravljeno i toliko propusta i zato ste imijeli malo te naredbe, a najgora je naredba koja je još uvijek na snazi je ta da ste donijeli odluku da se u svim kategorijama nulte prve, to jest u svim objektima nulte prve i druge kategorije u zonama nadzora Vukovarsko-srijemska, dijelom Brodsko-posavska i Osječko-baranjska županija moraju sve svinje poklati u službenim klaonicama do kraja listopada. Recimo u Vukovarsko-srijemskoj županiji imate svega 2 službene klaonice. Znači, pa su ljudi morali po 50 km voziti to mjesto do klaonice i nazad, zar to još nije veći rizik potencijalnog širenja bolesti, a u cijeloj Hrvatskoj su se svinje morale poklati u tim istim kategorijama do kraja, to jest moraju do kraja ovog mjeseca. Kakve veze ima jedan svinjogojac u Labinu, u Konavlima, u Međimurju sa pojavom afričke svinjske kuge na istoku Hrvatske? Istovremeno, recimo, jedna Mađarska je od Semeljaca, gdje je bila afrička svinjska kuga, se pojavila udaljena svega 40 km zračne linije. I znate koliko tamo ima mjera? Nema nikakvih sigurnosnih mjera. Pa koja je to logika? Znači, s ovim jednostavno uništavate tradicijsko svinjogojstvo i ono što je najgore... Jer Mađari imaju žicu, tako? Da. A muhe ne prelaze, znači, preko žice ili glodavci. I ono što je jako bitno napomenuti... Što se Jemrčić, jel prenose kukci? Prenose afričku svinjsku kugu? Afrička svinjska kuga ima jednog specifičnog vektora. Međutim, on se nalazi u Africi i nalazi se na području Mediterana kod nas također. To je riječ o krpelju. Dakle, nije muha, nije komarac, nego je krpelj. I zna se za njega da prenosi pojedine soj tipove virusa afričke svinjske kuge. Međutim, pokusno, taj krpelj nije bio primljiv za ovaj soj koji se sada nalazi na području Evrope. Otkud je stigao taj soj? Ovo je soj koji je stigao kod nas. Znamo da se afrička svinjska kuga koristi kao biološko oružje. Slušao sam jedno vaše predavanje u kojem ste rekli da je jedan agencije priznao na američkoj televiziji, ne znam koja, CBS ili koja, da je priznao da je unio virus afričke svinjske kuge na Kubu, čime je devastirao kubansku proizvodnju svinjetine i praktički izazvao glad. Otkud je stigao ovaj virus koji je kod nas? Ovaj virus kod nas je stigao sa istočne obale Afrike, pretpostavlja se transportom i to brodskim, ušao jednu malu luku na području Gruzije. S obzirom da je običaj tamo da se otpaci iz aviona, pa tako i sa broda, daju
u svrhe ishrane domaćih svinja. Dakle, to je to kuhinsko hranjenje svinja, što je zabranjeno na području Europe. Došlo je do zapravo pojave afričke svinjske kuge u domaćih svinja prvo. Međutim, nije se dugo prepoznala. Zašto? Jer nikada tu nije bila. Dakle, smatralo se da je klasična kuga, pa nije. Pa su otkrili da su te iste svinje inficirane jednim drugim virusom, cirkovirusom, koji ima slične simptome kao afrička svinjska kuga. Međutim, to je dalo vremena da se bolest proširi ne samo među domaćim svinjama, nego otišlo u okoliš, pa u divlje svinje koje počinju biti glavni prenosnici afričke svinjske kuge zapadno prema Evropi. Idemo pogledati što je na sve rekao između ostaloga Mladen Jakopović, predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore. On je danas bio na sastanku sa predsjednikom vlade. Evo koje informacije je dao. Čuli smo dobre vijesti zapravo, ako bude sve onako kao što je za sada teče, a dolazi do drastičnog smanjenja, umanjenja, ublaženje situacija, pogotovo u Vukovarsko-srijemskoj i Brodsko-posavskoj županiji. Iza 26.11. bi trebala komisija odobriti znači slobodni promet životinja i klanje na domaćinstvo. Vidjet ćemo još, znači nije to još gotovo, ali to je, ako bude situacija ovakva kao što je sada, bi trebalo biti ok. Osim toga, za Osječko-baranjsku je nešto duži period, jer je i kasnije ušao u onaj tromjesečni moratori. Čuli smo izjavu, gospodine Paviću, znači stvari idu na bolje. Kad je bio zadnji zabilježeni slučaj i hoće li ljudi obično oko 29.11. imaju svinjokolje po dvorištima, hoće li to se moći sad? Da, zadnjih nekoliko tjedana, pogotovo zadnjih par dana, imamo izuzetno malu pojavu bolesti. Dakle, zadnji pozitivan slučaj je od petka, nalaz uzet u petak. Dakle, 4 dana nije bilo pozitivnih slučajeva. Bila su jučer neke 2 sumnje, to čekamo što će biti s tim. Dakle, do 20. ovog mjeseca ćemo podastrijeti sve podatke, sve učinjene mjere. Nama je ova 3 dana EU vet tim ovdje u Hrvatskoj koji dakle stiče uvidi sve poduzete mjere, sve aktivnosti, počevši i od laboratorija i terena, i inspekcije i ministarstva i svih naredbi koje su pratile ovu bolest proteklih mjeseci. Tako da do 26. ukoliko ne bi bilo neke eskalacije, ukoliko ne bi bilo diverzije, ja bi to i tako nazvao. Mislite, tako, nemoguća diverzija, politička diverzija? Kako drugčije nazvati jedno premještanje svinja iz Andrijaševaca u Cernu, gdje imate onda bolest. A ko je to premještao? Postoji, dakle, inspekcija detektirala, postoje osobe imenom i prezimenom, ja ih ne bih sad ovdje spominjao, ali podnijete su 2 kaznene prijave protiv u 2 takva slučaja. Dakle, mi 26. očekujemo da će na prostoru Vukovarsko-srijemske županije, Brodsko-posavske županije biti moguće klati svinje na dvorištu, da će doći do prometa svježeg mesa, što su evo 2 vrlo, vrlo znači, važne. Znači, još ako zakladi, bit će i čvaraka. I po svemu sudeći, za sada evo, sve nam ide u prilog, kako vrijeme, tako i situacija s bolesti, tako da taj 26. evo, ne samo mi u ministarstvu i ljudi na terenu očekuju željno taj 26. Tako pitao da, što mi jedan tiče veliki uzgajivač, nazvao mi prije emisije, kaže, razmišlja li se o smanjivanju ugrožene zone u Osječko-baranjskoj županiji? Ili je ona postavljena široko na 20 km, kad bi smanjila na 10, puno je uzgajivača tamo? Upravo zbog mreže. Pa sjetite se Vukovarsko-srijemske. Dakle, da smo išli, prvi kriterij su određivanje zona tih 5 i 10 km, odnosno 2 puta po 10. Jel? Ostali kriteriji su gustoća uzgajivača, status objekata, njihova kategorizacija, infrastruktura, ceste, komunikacija, dakle, čitav niz je kriterija koji utječu na određivanje zone. Osječko-baranjska županija se kasnije pojavila, dakle, 12. čini mi se, 10. je bio pojava u Semeljcima i to je, dakle, automatski. To je rubna zona uz Vukovarsko-srijemsku. Tako je. I to su 3 mjeseca za tu županiju. Ja vjerujem, dakle, mi nismo imali mimo te općine Semeljaca nikakvog dalje širenja. Ja vjerujem da će se uspjeti dokazati da ćemo i prije 12. siječnja uspjeti skinuti status i za Osječko-baranjsku županiju, jednako kao i za ove 2. Ukoliko situacija ostane ovakva, ukoliko ne bude nekakve eskalacije. Baranja se brani kod je ratna zona, policija je na ulazu u Baranju i sve se pregledava, ne bi slučajno neko unio neku svinju. Idemo ponovo do Vukovara. Gospodine Pokrovac, čuli ste da sad situacija ide na bolje, da je, kako stvari stoje oko 29.11. bi moglo biti i ovih tradicijskih svinjokolja. Hoće li vas to zadovoljiti ili svejedno ostaje ovaj prosvjed 22. Gdje će biti prosvjed
tko će na njega doći. Čuo sam da ste planirali i blokirati granicu. Tako je, naravno, gledajte, sve je u opcijama. Mene samo jedno zanima zbog čega je i večeras i svaki dan, zbog čega se iznosi hrpa laži. Gledajte, sa strane gospodina Pavića, o kategorizaciji i tako dalje. Pogledajte jednu samu stvar. Znači, od same kategorizacije 0, 1 i 2 i kategorizacije 4, pa evo i gospođa isto tako rekla da je krvni srodnik, znači krpelj koji može prenijeti afričku svinjsku kugu. Pa daj mi recite kategorija 4 koja je na otvorenome, od armaturnih mreža i tako dalje, gdje može doći i krpelj, i ptica, i voluharica, i bilo tko. Znači, to je najsigurnija biološka mjera, a mjera kategorije 0, 1 i 2 gdje su zidani objekti, gdje se može staviti, znači, takozvani komarnik i tako dalje, gdje su zatvorene prostorije. Pa gospodine Paviću, ko meće na kategoriju 4 komarnike? Pa mislim, nemojte si sami sebi proturječiti i pričati, znači, jednostavno ono što nije istina. Evo, ovdje ste metili u pozadini gospođu ministricu. Mislim da bi bolje bilo da ste stavili gospodina Plenkovića i ove izdajnike krajnjega koji su bili, jednostavno koji su doslovno zarazili cijelu Hrvatsku i jednostavno uništili hrvatsko gospodarstvo i hrvatskog seljaka. Evo, na toj slici danas gdje je izašao gospodin Plenković s ministricom i sa svima onima oko njih, znate koji mi je još samo falio? Još im je samo falio gospodin Laslo pokojni. Evo, mislim, ovo je jednostavno sramota. Sramota skupljati takvu jednu agendu oko sebe, proturječiti da mi nismo stožer za obranu hrvatskog sela, da smo mi, ne znam što, pa mislim gospodin Jakopović i većina tamo ljudi nisu svinjogojci. Niti imaju bilo kakve veze sa svinjogojstvom. Daj mi recite zašto to radite. Zašto radite jednostavno teror nad hrvatskim narodom, nad hrvatskim selima, sa vašim veterinarima? Zašto radite genocid nad našim svinjama, nad našim blagom? Ajmo ću to odgovor. Ja vas molim, gospodine Paviću, kako odgovarate? Prekinite sa time. Ma besmisleno je, slušam ovo već u više navrata. Mislim, gospodin Pokrovac je potpuno nebitan u ovoj priči. Prosvjed organiziraju... Ne, vi ste biti, gospodine Paviću. Vi ste najbitniji. Domovinski pokret, suverenisti i Most iz Vukovarsko-srijemske županije. A gospodin Pokrovac je samo podizvoditelj radova i ništa više. Gospodine Paviću, nemojte pričati na istinu. Ajmo čuti, gospodine Paviću, se vi stvarni organizator ovog prosvjeda? Ja dajem apsolutno potporu slavonskom seljaku i svinjogojcu. S obzirom da živim u Slavoniji, za razliku od vas, gospodine Paviću, i s obzirom da znam što ta svinjokolja znači tim ljudima u tradicijskom smislu, što znači kada se... Nakon što se ošure i zakolju svinje, nakon što se ispeče džigerica, odnosno jetrice, pa se peku krafne, pa to druže među ljudima, za razliku od vas, ja taj slavonski duh osjetim. I apsolutno da ću podržati ovaj prosvjed, ali neću dozvoliti nikome da kaže da iza prosvjeda stojimo kao politička opcija. Oni su tražili potporu od bilo kojih političara. Kažu da vi u stvari koristite vrlo opasnu zarazu u vrlo niske predizborne svoje. Pa tko bi se s ovim igrao? Tko bi se s ovim igrao? Tko bi se igrao sa egzistencijom slavonskog seljaka? Ali oni na koljenima upravo zbog katastrofalnih mjera Ministarstva poljoprivrede. Evo, ja ispred sebe imam uredbu Komisije Europske unije koja jasno govori da repopulacija objekata, znači u zaraženim zonama što se tiče afričke svinjske kuge, se može, znači, ponovno držati svinje 2 tjedna nakon dezinfekcije objekta. 2 tjedna. Nije godinu dana karantena. Ma ne, dajte, godinu dana, čekajte malo. Godinu dana je u vašim naredbama. Ovo je selektivno čitanje naredbe. Ovo je delegirana uredba Komisije EU 2020/687 iz 2019. godine gdje se točno navodi... Ajmo ću struku, profesorica. Šta je točno? Se može... Ma dajte, molim vas. Za afričku svinjsku kugu razdoblje praćenja traje 15 dana. Znači, nakon dezinfekcije. Ali vaš je problem što vi niste obavili niti drugu dezinfekciju koju ste morali na objektima nakon 42 dana, što vam potvrđuju i svinjogojci na terenu. Ajmo čuti struku. Šta kaže profesorica? Uredba na koju gospodin spominje odnosi se na čitav niz različitih bolesti koje se mogu javiti u veterinarstvu. I ta uredba se odnosi kao jedan, ajmo reći, meni na nacionalnoj osnovi za suzbijanje nekih bolesti. Nekih, osim 3. Slinavka i šap, afrička kuga i klasična kuga. Spominje se prvom imaju, afrička kuga 15 dana. Imaju, samo objekti 3. Objekti 3. Onda to recite ljudima. Okay, jasno, glasno. Samo objekti 3. Gospodine Paviću, na samom kraju. Naredno, dakle, ako iko riskira budućnost svinjogojstva i tradicije koja je vezana za svinjogojstvo u Slavoniji, to su upravo ovakvi koji sjede ovdje, koji su gosti u Vukovaru,
Dakle, vlada je izdvojila do sada 32 milijuna kuna. A za dionicu ceste u Rijeci se dali 69 milijuna eura. To samo govori koliko vam je stalo do Slavonije. Znači, dobro, za 3 km ceste se dali 69 milijuna eura. Na samom kraju, gospodine Paviću, na papiru gledano, koliko mi papirnato gledano, koliko mi danas imamo svinja u odnosu na početak godine? Dakle, otprilike 150 tisuća svinja je ušlo u registar od pojave bolesti. Znači imamo više svinja nego što smo imali na početku. Upravo to. Dakle, onda ilegalno držane svinje su upravo to. Upravo to. Dakle, veliki, oko 150 tisuća svinja je odjednom isplivalo. Znači, 32 tisuće svinja su eutanazirane? 27,5 tisuća zbog pojave, zbog bolesti. I imamo više svinja nego što smo imali na početku godine, jer su ljudi prijavljivali očekujući odštetu. Upravo to. Upravo to. Dakle, i sve ove mjere su u cilju očuvanja i financijske. Mi smo jedina zemlja koja je plaćala sve eutanazirane. Sve druge zemlje su plaćale samo kategoriju 3. Upravo zbog senzibilnosti... Čekajte, Italija, oko Milana imaju tamo pojavu. Zbog senzibilnosti prema ljudima, prema načinu, prema tradiciji, prema i krizi koja se dogodila tamo, i nevrijeme, i afrička kuga. Dakle, svima je plaćeno ili će biti ovih dana svima plaćeno. Hoćete ovu ptiću gripu platiti, ove purane? Naravno, sve mjere koje država naređuje i financira. Isto tako smo napravili program za oporavak svinjogojstva, dakle, i napravit ćemo i tipske objekte u suradnji s veterinarskim fakultetom. Čekajte, nakon godinu dana staračko kućanstvo koje prestane držati svinje, mislite da će se obnoviti? Dakle, mogućnost, bit će mogućnost. Niko ne priča ni o zabrani, ni o propasti. Dakle, mogućnost nastavka ove tradicije kao i do sada što se tiče svega onoga što veže ta tradicija na sebe. Tu moramo stati, ali bit će još reći o ovoj temi, kako stvari stoje. A bojim se i o ptičoj gripi. Hvala vam lijepa na gostovanju večeras u Otvorenom. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam večer.